Oglasio se tijekom poslijepodneva i ministar zdravstva. Možda kamera može pokazati na video zidu kako izgledaju ta obraćanja ministra. Ja ću ih pokušati ovako. Dakle, dođe vam na redakciju dokument koji nema baš neki ozbiljan potpis, odnosno zaglavlje, nego samo piše priopćenje za medije i onda vam u tom priopćenju budu obično recimo jedan ili dva citata izjave ministra Beroša. Ali to nije izjava koju bi gospodin Beroš dao nekom mediju, nego je to dakle samo dio ovog dokumenta koji biva poslan na redakcije bez ikakvog zaglavlja. E sad, to je jedan novi osebujni stil koji je promovirao ministar Beroš. U takvom stilu je dakle i ovo priopćenje u kojem piše da su iznenađeni, odnosno piše da je ministar u svojoj izjavi iznenađen konstatacijom Hrvatskog strukovnog sindikata o šutnji, jer su održani sastanci upravo sa tim sindikatima u ponedjeljak. Tada su održana dva sastanka na kojima se razgovaralo o onome što muči sindikata, to su koeficijenti, odnosno kolektivni ugovori. U drugoj, opet toj virtualnoj izjavi ministra Beroša, kaže ministar, rješavanje otvorenih pitanja je proces koji zahtjeva obostran iskren dijalog za koji do sada smo smatrali da je postignut. Ako se dosadašnji sastanci koji su održani prije 4 dana tumače kao šutnja administracije, ne znam kako bi se nazvalo djelovanje spomenutih sindikata, nego li šutnja o navedenom dijalogu, to nije dobar put, kaže ministar. E sad ćemo mi o tome sa mojom gošćom, gospođom Brankicom Grgurić iz sindikata strukovno-medicinskih sestara i tehničara. Dobar vam dan, dobro nam došli. Hvala lijepa, dobar dan i vama i svima koji nas slušaju i gledaju. Za početak da spustimo sve na stvarne ljude i stvarne živote. Što vi za svoju plaću u jednom mjesecu morate napraviti? Vi osobno u bolnici. Znači, ja imam jedan drugi vid posla, znači nisam vezana uz skrb svakodnevno bolesnika, ali ja itekako mogu govoriti koliko medicinske sestre, jer sam u tijeku procesa rada, koliko medicinske sestre, moramo razlikovati sestru koja je svakodnevno u skrbi za bolesnika i pruža zdravstvenu njegu, kada ta jedna medicinska sestra ostane sama na odjelu i ima 10 nepokretnih bolesnika. A to se događa? To se događa, to je učestalo, a nije samo stvar što se događa da ostane sama, nego ta ista medicinska sestra je dan prije radila cijeli dan ili sljedeći dan ponovo ide u noćnu. Svi sada su se, dobro im je došao, na žalost i ovaj period COVID-a, tada su se uljuljali i shvatili da mogu zapravo s nama, valjda 24 sata, da uopće ne tražimo ništa, da radimo prekovremeno stalno. Međutim, prekovremeni rad djeluje na zdravlje i psihičko i fizičko svakog zaposlenika, pa tako i medicinske sestre. Kaže vam ministar da on s vama je mislio da iskreno razgovara, da ste ga vi u ovoj izjavi, nije bilo mogućnosti pod pitanja jer nije bila prava izjava, ali u ovoj izjavi ton želi, čini mi se, poručiti da se on osjeća prevareno. Pa lijepo. Mi smo se puno puta ne osjećamo se prevareno. Za mene to nije prava riječ, nego napušteno. Ministar bi trebao biti naša kapa, glava, kišobran, kako bi to ja nazvala, koja bi trebao voditi brigu o svima nama na ne poseban način, nego uobičajen način, a znači da brine o svojim zaposlenicima. Nije nikakva tu sastali se, rastali se, uopće nije bitno. Treba vidjeti tije koliko je prošlo vremena od kad smo se sastali, a ja mogu reći koliko dugo čekamo na povjerenstvo za tumačenje odredbi. Znači, mi smo potpisali kolektivni ugovor, vlada ga je potpisala, a odredbe kolektivnog ugovora se ne primjenjuju, nego moraju zaposlenici, pravnici, bolnica i svi ostali pisati komisiji, odnosno povjerenstvu za tumačenje kolektivnog ugovora. Interesantno da ono što smo ispregovarali, potpisali, mi gubimo bez veze vrijeme na tumačenje. Taj dan dođete 2 sata u jednoj stavci o primopredaji, razgovaramo 2 sata. To je bilo u ponedjeljak. Tako je, u ponedjeljak, u 13 sati, ujutro je bio sastanak drugi na kojem ja nisam bila prisutna, ali ovaj je bio, znači, isto vezan uz povjerenstvo i na kraju ponovo smo otišli, čekamo zaključak na zaključak, taj zaključak onda stoji i ponovo se vratimo na isto. Da li to znači da ministar kupuje vrijeme? 100%. 100%. Što drugo? Da smo htjeli, primopredaja je potpisana našim kolektivnim, znači 2019. Primopredaja je jedan
od stavki. Zamislite o čemu mi pričamo, da će medicinska sestra, znači nakon svog završenog rada, imati primopredaju službe koja traje do 30 minuta. Kakva je to velika stavka? Znači, mi o tome, danas je koji datum, znači mi smo trebali već biti u pregovorima, ispregovarati, nego smo potpisali produženu primjenu kolektivnog ugovora do 25.3. Evo, već je treći, drugi, nismo niti slova otpočeli o novom kolektivnom ugovoru, a kad smo završavali zadnji, rekli su odmah ćemo na početku 2022. krenuti u pregovore kako ne bi došli u tjesnac. Samo sekundu, znači 2022. na početku da bi se počelo razgovarati. Tako je. To znači da u ovom trenutku ozbiljan početak razgovor o novom kolektivnom ugovoru kasni najmanje godinu i mjesec dana. Ma to nije ništa, pa šta je to? Pa to ćemo mi za čas. Znači, nama vrijedi sad do 25.3. pa ćemo eventualno još jedno imati to produženu primjenu. I u to vrijeme, eto, znači, najavili su da će jučer biti sastanak vezan uz početak dogovora kako će ići pregovaranje za kolektiv, gdje smo već barem mjesec dana trebali pregovarati. Međutim, odgođen je, eto, nažalost, odgođen je taj sastanak. Zašto Beroš kupuje vrijeme? Pa ima što tu... nema? Novac ili... Pa novaca ima. To uopće, ja smatram da novac nije sporan. Ovdje bi rekla da jednostavno nije mu bitno. Evo, siguran je da će sustav funkcionirati. Jer zna da medicinska sestra neće ostaviti bolesnika. Bolesnik nije stvar i predmet. I ni jedna medicinska sestra, ja neću govoriti o drugim djelatnicima, sigurno će raditi taj posao. Oni su se to naučili. Mi smo tu uvijek spremni. Kako oni kažu, tako se i radi. Ali ako situacija u kojoj, kažete, jedna sestra u smjeni ostane sama sa 10 nepokretnih bolesnika, to neko vrijeme može funkcionirati na njezinom entuzijazmu. Ali dugoročno, usudio bih se reći, samo je pitanje trenutka kad će se dogoditi greška. Ako ništa drugo. Pa čujte, nije samo sada broj 10, znači govorimo o kada ostane sama. Tu su niz dijagnostičkih postupaka, niz administrativnih, niz poslova koji su nama nametnuti. Sve što neko neće, daju medicinskoj sestri. Znate, tako su stvorili sve to, onaj DTS famozni, a to vam znači daj to medicinskoj sestri. Znači, sve što ima, ajde, gurnimo prema medicinskoj sestri, ona neće odbiti. Ali i takav pritisak koji u kalkulaciji uzima profesionalni entuzijazam medicinskih sestara ne može trajati do vijeka. Mislim, u jednom trenutku čini mi se da će zdravstveni sustav nastavi ovako, po onome što kažete, se dovesti u stanje da će premorene, nemotivirane medicinske sestre zapravo stati i da će se onda cijeli sustav urušiti. Pa pokazatelj svega vam je da mi kada raspišemo natječaj, nekad je bilo da se javilo puno medicinskih sestara. Sada se ne javljaju medicinske sestre na otvorene natječaje. To je broj jedan. Broj dva, mlade medicinske sestre koje i dođu, vrlo kratko vrijeme se zadrže na odjelu zato što je preveliki posao koje one jednostavno ne mogu obuhvatiti, ne mogu prihvatiti i zato vam ljudi odlaze u druga zanimanja. Napuštaju svoja radna mjesta i nije samo da odlaze u inozemstvo, odlaze za bilo kojim oblikom rada koji je drugačiji u odnosu na ovu odgovornost koja je stavljena na medicinske sestre. Jesam li vas dobro shvatio, događa se u bolnicama da se nitko ne javi na natječaj? Da. Za medicinsku sestru? Tako je. Ili se javi njih mali broj. Taj mali broj znači kada završi razgovor. Pitanje je da li će se od tih 10 svih 10 pojaviti na radnom mjestu koje je primljeno. Svačate? Znači, danas je mogućnost da se sestre mogu svuda javiti. Svi traže medicinsku sestru. Nema medicinskih sestara. I kada vam se one jave recimo na natječaj, nije sigurno da će ta i medicinska sestra doći na posao, a niti nije sigurno koliko će dugo ostati na radnom mjestu. Zamolit ću vas da mi objasnite još jednu matematiku. Dakle, s jedne strane možete čuti one koji su vama s druge strane pregovaračkog stola da je pacijenata u hrvatskom sustavu sve manje i manje, a zaposlenih u zdravstvenom sustavu sve više i više. S druge strane, kad god se dogodi ovakvo okupljanje,
sindikati iznesu brojke iz kojih je vidljivo da njihovi članovi, zaposlenici u medicinskom sustavu, rade prekovremeno, rade u nekompletiranim timovima itd. Kako su moguće te dvije matematike? Vrlo jednostavno. Tako im odgovara. Bolesnika je sve više i više. A ne sve manje manje. Sve više i više. Osim toga, sada smo dobili i dnevne bolnice. U dnevnim bolnicama dolaze teški, bolesni ljudi, ne dolaze na fitness, dolaze znači na pretrage, skrb, onkološki bolesnici, hematološki bolesnici, znači niz dijagnostičkih pretraga. Ništa se nije smanjilo. Dapače, mi imamo teške, zahtjevne bolesnike, jer oni bolesnici koji su prije 5 godina bili relativno srednjeg zdravlja, njihovo zdravlje je narušeno, a nemojmo zaboraviti da COVID nam je ostavio veliki broj kroničnih bolesnika koji u datom trenutku iz kroničnog bolesnika prelaze u akutno. Pa kako onda mi nemamo mjesta da nama kreveti budu prazni, kako su naše čekaone pune, zašto su liste čekanja velike, zašto su dnevne bolnice pune ako mi nemamo tako puno bolesnika. Onda gdje smo mi, ko tu znači priča neku priču. Znači sustav je preopterećen. Ja neću govoriti o pojedincima, ja ću govoriti o medicinskim sestrama. Dođite u naš objedinjeni hitni prijem, pogledajte bilo koje bolnice, uđite u bolesničke sobe, ali ne onda kad se dogovorimo da će neko doći, nego kada je redovno, bez najave, znači kako radimo, u kojim uvjetima. Štrajk. Pogledajte, mi smo uvijek za razgovor i dogovor. To svi znaju i naš ministar i cjelokupna vlada. I to koriste debelo. Jer znaju da pacijente ne ostavljamo. Tako su nam kroz zakon stavili, ali neka ne zaborave da mi se itekako možemo organizirati, jer nismo sve u radu. Oni bi najrađe da radimo 24 sata i da uopće nemamo slobodnog vremena, a da nam daju plaću po njihovoj procjeni. To se i dešava, jer kada gledamo kršenje kolektivnog ugovora, znači što to drugo znači? Čemu imamo povjerenstva, čemu tumačimo nešto što smo pregovorili? Zašto ograničavamo prava, zašto uskraćujemo? Žele zadržati ljude. Daj im ono što je zakonom propisano. Daj im uvjete rada i to će sigurno motivirati ljude. Jer kada čovjek dođe na radno mjesto, ne dođe samo zbog plaće. Sigurno da je plaća bitna jer moraš imati egzistenciju. Svi smo mi samo ljudi. Ali daj nam uvjete rada. I nemojte nas omalovažavati jer šutnja, ne govorimo samo o šutnji administracije jedan dan. Koliko dopisa je poslano u ministarstvo? Što smo iza toga dobili? Ništa. Kako vama djeluje ovaj odgovor ministra Beroša kroz ovo priopćenje poslijepodne? Kao neka vrsta prijetnje nakon što ste se danas okupili pod njegovim prozorom? Pa ja bih voljela više komentirati to kada će biti ministar prisutan. To bi mi bilo draže. Na kraju krajeva ministar zna zašto je to napisao, pa kako kaže, naš dijalog nikad nije bio upitan, pa neće biti, nadam se, ni dalje. Pa ćemo to ostaviti za konstruktivni razgovor i rezultate toga razgovora. Je li na ovom sastanku na upnenja kojem ste bili vi, bio i on? Ne, ne. Državni tajnik? Nije, pa čujte, ne mogu biti. To ministar nije uvijek prisutan i uvijek spriječen. Državni tajnik često ima druge obaveze, pa je onda osoba koju oni zaduže, ja ne bi sad o tome govorila, ali oni jako dobro znaju kako je to neugodno i zapravo nepoštivanje socijalnih partnera. Vi ste članica pregovaračkog tima sindikalnog. Tako je. Kad ste zadnji put vidjeli ministra Beroša? Vidjela sam ga zadnji puta u hodniku. Kad? Znači u ponedjeljak, u prolazu. U hodniku, ali tako. Kad ste zadnji put razgovarali s njim? A čujte, to nisam skoro tako. 6 mjeseci, više? A više od 6 mjeseci. Godinu dana? To je već primjerenije. Kako to tumačite? Recimo, sad ću već početi provoditi anketu. Vi kažete dakle da ga kao članica sindikalnog pregovaračkog tima niste razgovarali s tim možda godinu dana. Da. Nedavno je bio i šef liječničke komore, dr. Luetić, koji isto bio, nije mogao procijeniti je li prošlo 6 ili 8 mjeseci od zadnjeg razgovora. Čini se da ministar Beroš, vi kažete, ima puno posla, ali ne nužno sa sugovornicima iz struke, odnosno iz resora. Da.
Sigurno je tu problem, jer za nas bi se moralo naći vrijeme i osigurati pravu osobu na pravom mjestu. Tada mi stječemo stvarno ne dojam, nego istinski ono da želiš razgovarati i pregovarati. Ovako zapravo moje ignorirate me. Ali mislite li da ministar Beroš nema vremena ili nema odgovor zapravo za vas? Ne znam, to će nam morat sam ministar reći. Ne bi željela preko medija razgovarati. Volim imati uvijek odnos kakav bi očekivao jedan uljuđeni svijet. Pa ja očekujem da će se nakon današnjeg prosvjeda, koji je bio samo jedan upozorenje, što mi možemo, pitaju se koliko nas je bilo, nije bitan broj. Bitni su sudionici koji su došli iz svih dijelova naše Hrvatske i svi ti ljudi su vođe svojih ljudi unutar svojih županija i bolnica. Da rezimiramo. Ministar kaže da je iznenađen time što ga optužujete za šutnju, uh-huh. a vi mu uzvraćate da nije svaki sastanak sastanak. Tako. I da rasprava o kolektivnom ugovoru u odnosu na njegovo obećanje kasni već više od godinu dana. Tako je. Tako je. Sljedeći korak koji ćete vi pokušati ili očekujete od njega? Pa obzirom da su danas bili prezaposleni i da su imali jako puno posla, vjerujem da će iznaći što skoriji termin kada ćemo se naći, pa raščistiti. Ako ga ne nađu, vidjet će. Ne bi otkrilo ništa. Dobro. Puno hvala za danas. Brankica Grgurić iz Strukovnog sindikata medicinskih sestara i tehničara o nepregovaranju o novom kolektivnom ugovoru u zdravstvu, za koji, čuli ste, kaže da kasni u odnosu na obećani termin početka već više od godinu dana. Puno hvala. Dobro.